Svi oni koji za šetnju ili rekreaciju odabiru dravsku obalu od kraja prošle godine svjedoče gomili pjeska deponiranog na zapadnom dijelu plaže na Kopakabani. Odgovore smo potražili u hrvatskim vodama. Temeljem sporazuma sa ministarstvom prometa i temeljem nadležnog rješenja, nadležnog ministarstva o uklonjanju viška nanosa iz korita rijeke Drave, kojim je omogućeno da se 22.000 kubika ukloni kako bi se osigurala plovnost i protočnost za pronos visokih voda. Omogućeno je 10.000 kubika pjeska razmestiti u okviru korita, a 12.000 kubika ostaviti na deponiju, odložiti na deponiju Nemetin za obronu poplava. No tih 10.000 kubika očito nije završilo u koritu, na mjestima gdje pijesak nije u suficitu, već na dvije lokacije uz rijeku Dravu. Na zamol bogadonačnika grada Osijeka i, i građana brojnih koji su iskazali želju da se revitalizira da, plaža na želji i da se pripremi kupališna sezona, mi smo tri kubika pjeska deponirali na kopakabanu, temeljem prethodnih snimaka stanja kojeg smo korita ili i 7.000 kubika smo deponirali na želju kada pred kupališnu sezonu zajedno sa u sa gradnom Osijekom sa gradonačelnikom izvršit ćemo razastiranje tog pijeska odnosno uređenje plaža na Kopakabani i želji koje će spremne dočekati kupališnu sezonu, a kupanje pritom ne bi više trebao otežavati eventualni visoki vodostaj. Mi redovito snimamo, recimo prošle godine smo snimali Kopakabanu zbog niskih vodostaja rijeke Drave, Pijesak koji smo deponirali prije sad već godinu i pol dana i praktično nije uklonjen. Međutim, ukoliko bi bile neke ekstremnije visoke vode, taj bi se pjesak zaista odnio sa tih plaža i onda ćemo sukladno procjenama, sukladno stanju, vodostajima, redovito nastojati prihranjivati ove sve te plaže tako da bi bile u optimalnom stanju. No to će prvenstveno ovisiti o samoj prirodi, odnosno koliko će se pjeska nalaziti u samom koritu i hoće li se ponovno pojaviti potreba za njegovim vađanjem zbog održavanja plovnosti i protočnosti. Izgradnjom odnosno, lučice ispod KBC Adionice 2 imamo i novu regulaciju drave, praktično to su neki hidrološki novi uvjeti. Znači od godine do godine od potrebe ćemo vidjeti i raspoloživ održivosti pijeska i mogućnosti da li imamo na raspolaganju sukladno rješenjima koji moramo za zaštitu prirode napraviti to svakako je želja da svake godine održavamo plaže u optimalnom stanju.